Tijekom 5 godina mandata uvijek sam poticala konstruktivni dijalog u društvu, iznad stranačkih i ideoloških podjela. Izmjestila sam svoj ured diljem Hrvatske i slušala probleme svojega naroda. Svojim vanjsko-političkim aktivnostima uvelike sam pridonijela najvišem međunarodnom ugledu i položaju Hrvatske u svijetu od njezinog osamostaljenja. Ojačala sam veze Hrvatske i vodećih država svijeta. Pokrenula sam i u ime Hrvatske nastavit ću voditi inicijativu Triju mora. Bila sam prvi hrvatski gospodarski diplomat, promicala hrvatske gospodarske interese diljem svijeta. Održala sam više od 60 gospodarskih foruma i sastanaka gospodarskog vijeća. Osnažila sam i veze hrvatskih iseljenika s domovinom i uvijek pružala snažnu potporu Hrvatima kao konstitutivnom narodu Bosne i Hercegovine i hrvatskim manjinama u susjednim i drugim europskim državama. Aktivno sam radila na rješavanju sudbine nestalih hrvatskih branitelja i civila iz Domovinskog rata. Predložila sam i promicala strategiju domovinske sigurnosti. Demografsko pitanje uz konkretna rješenja populacijskih mjera stavila sam u središte političkih i strateških rasprava ne samo Hrvatske, nego i Europske unije. Predložila sam i mjere fiskalne decentralizacije i regionalne politike. Pomogla sam rješavati probleme blokiranih i ovršenih građana. Zauzela se za rješavanje problema zagađenog zraka u Slavonskom Brodu. Osnovala sam Vijeće mladih i omogućila uključivanje mladih u javne politike, a moja radna skupina predložila je konkretne mjere brendiranja Hrvatske. Sve te rezultate postigla sam smanjivanjem troškova ureda za 25 milijuna kuna tijekom 5 godina i prepolovljenim brojem dužnosnika. Radila sam na brojnim drugim pitanjima, a sve to za jaču i bolju Hrvatsku.